Pozdrav i poštovanje ljudi, dobrodošli u još jedan Ameremanov podcast, ajmo dalje. U ovom podcastu ćemo pričati kako prestati odlagati stvari za sutra. Aj sutra ću. Prvo trebaš svat da postoji razlog zašto nešto odgađaš za sutra. Možda je taj razlog validan. Možda nije ono sad isprika, hajde mrsko mi, sad sutra ću. Možda nije, kaže možda. U većin slučajeva jest. Šta god možeš sad urad, sad nemoj ostavlja zastra. Šta god možeš urad, sutra ostavi zastra. Ima i ta. Imaju sveba, o tom se radi. Sve one imaju, sam koju ti izabereš. Ja ti nudim u ovom videu još jednu opciju. Imaš ljude koji odmah reaguju, odmah sve, hajmo odmah sve, to je vrh to je vrh, želiš toga, želiš toga. Ako nisi ti prirodna ta osoba, teško je to izvesti. Nešto vas prenijelo u četiri ujutru u priči, da idete na more i vi ste, hajmo odmah, pakujte se, ljudi, idemo na more. Opasno je malo biti taj tip osobe, jer taj tip osobe nije onaj tip osobe iz peci pa recic. Super, imaj za to mjesto, hajmo dalje. Zavisi o stvari koje želiš ura danas, sutra. Ako je tebi naopalo, ej, odo odrezat nokte. Haj sutra ću. Možda nije okej. Okay. Brezanje noktiju nešto sasvim normalno. Sjedneš trebati minuta da to uradiš. Znači ono je izvodljivo unutar okvira 24 sata. Tako da takve stvari, neke mini akcije ti možeš sve strpati. Danas ću. Odo odma. I trebaš. Jer to su neki mali zalogaj koji ti neće otkinuti od sljedećeg dana. Neki zalogaj su toliko veliki da ako i zagrizeš ćeš i sljedeći dan. Aha, sad dolazimo do neki problemčića. Znači ima mjesta i za danas ću, hajmo odmah to završiti, ima mjesta, ali mora biti mjesta i za ono, haj sutra ću, ili sutra ću, ili sutra ću to uraditi. Sve su nijanse. Koje želje, koje akcije, koje stvari su dobre za sutra ću uradit. Možda sutra ću krenut u džim, sad je kasno, ne možemo sad, ostavit ćemo zastra, sutra idemo fino lijepo. Možda od sutra počinjem zdravije jesti. Ne znaš uopšte ni šta znači zdravije, ali od sutra počinješ. A lakše ti reći, jednostavno ti lakše reći. A mi svi volimo rad ono što nam je lakše. To je lijepo, glupo bilo da nema toga pa da smo svi ideš, radiš, teško čeka, ti moraš sebi lakše nagodati je. To te čini inteligentnijim. Nezgodna je ta izjava sutra ću. Nezgodna. Jer kad dođe sutra, ti opet razmišljaš sa istim mozgom kod jučer. Tako da ćeš opet reći sutra. Pomiraš ga svaki dan u budućnost. Na taj način kad rješavaš. Kad dođe vrijeme za njega, ti ga sam pomiriš. I to je fino, to ti pomaže, razumiješ? E problem je kad ono stvarno što bi navodno uradio sutra, kad je ono stvarno dobro i nikako da ga uzmiš, da ga odradiš, ono će ti stvarno pomoći, a sve ga odlažeš za sutra, a i sutra ćeš ga odložiti za sutra. Jer taj mozak za odlaganje ti je uvijek isti, ali taj mozak u kojem ti je naopalo da nešto uradiš, a shvatio si da nećeš moći danas, pa stvarno moraš ostaviti za sutra. Taj mozak uvijek nije tu. Taj mozak ti dođe pred spavanje, taj mozak ti dođe ujutro, taj mozak ti dođe kad je neko drugo stanje. Nekad kad si motivisan da nešto uradiš. Ono je nekad. A ovaj mozak sutra ću, on je uvijek tu i sutra će biti tu. E to ti pravi problem. Jer kad sutra dođe, taj mozak sutra ću, on je tu i on će to odložiti opet za sutra. I ti se uzdaš u njega, maltene. A ovaj mozak, hajmo sad odmah to riješiti, završiti, idemo dalje, male su šanse da će on biti u tom trenutku sutra tu. Ako već malo razumiješ stvari i dugo vremena ti se ponavljaju ti problemi sutra ću. Uvidio si kod sebe da ono što ćeš sutra stvarno nećeš sutra. Uvidio si kod sebe taj princip ponašanja da odgađaš stvari u nedogled. Odlaganje u nedogled. Bacaš ga u neki folder koji nikad nećeš otvoriti u biti i to svjesno radiš. Vjerojatno postoji neki razlog zašto to radiš, jer možda ti je teško to, mrsko ti, ne zanima te toliko, nije toliko hitno, bitno i to je sve istina. Jer ono što mi moramo uraditi, mi ćemo uraditi. Kad te toliko boli zub, kad se toliko zub upalio, da ga moraš izvaditi, ti ćeš njega izvaditi. Sve dotad, ma hajde, malo me boli zub ili nešto. Ali kad zagusti ideš. E da su ti sve stvari tako bitne, hitne, sve bi završavao odmah. Ali nisu. I bolje je što nisu. I ako ostavljaš stvar za sutra, ti se moraš pitat šta je sutra. Ne možeš ti u subotu reći sutra ću u nedelju. Ako si u subotu nešta pio, u četiri ujutro zaspu, nešta ovo, ono, tad reka u sutra ću. Da je malo poštovanja prema toj nedelji. Ustaneš u nedelju, kad? U četiri popodne. I tad ćeš nešto. Pa nema ostalo ti još malo dana tog. I samim tim sutra ću si ti to već sutra sabotirao. Ako si ga ostavio za nezgodan dan. Što je taj dan nezgodan zato što je prethodni dan bio još nezgodniji? Ne možeš mahmuran završavati ono što pjano bećaš. Ti ako stvarno sebi želiš dobro, ne želiš tu sutraću pomjera za dan kada nisi nagodan. Ostavi ga za dan kada si u fulu. Ako ćeš u subotu pjan nešto obećavati, govori za cetava za sutraću, odnosno za tu nedelju kad se trebaš odmarat, vidi ovaj moj savjet sad. Ostavi ga za preko sutra, a ta subota je u biti svaki dan. Znači umjesto sutraću nek ti u naviku uđe da govoriš preko sutraću. Jer ako se svakako neće des sutra, neće se desni ni preko sutra. Ali, pošto si smanjio pritisak, sad igraš prijateljsku utakmicu, ne je pritiska da odmah sutra moraš. Znaš, znaš kako je teže zaspa kad znaš da moraš ujutro odmah nešto raditi. <laughs> Misliš na to. Idemo sa taj mozak koji odlaže stvari, iskoristu našu svrhu. Pa kad već odlaže, odložit još jedan plus dan. Smanjit mu taj osjećaj pritiska, dat mu jedan dan gratis. Ja rano igramo prijateljsku utakmicu sa Švit kako ćemo dobro ovo uraditi. A svakako ti treba još jedan dan da se pripremiš. I to će ti povećati samopouzdanje na taj dan kada trebaš to uraditi. Na taj preko sutrašnji dan. Jer do se ti ne možeš toliko pripremiti, ispiti sutra jedina da ostaneš budan cijelu noć, poučiš što će ti malte ne oteža stvari jer ujutru ćeš biti ili na nuli ili u nekom super fulu koji se može ugašati svaki sekundi jer si na zadnjoj kapi adrenalina. Ali ako stvari ostaviš ne za sutra nego za preko sutra, onda to što si učio večeras može i prenoćiti jedan dan. I može sutra obnoviti grado pa da još jedan dan prenoći, a sve vrijeme si igrao prijateljsku utakmicu Sve to važi naravno za stvari koje sami sebi postavljamo po svojim tempom. Ono kad je stvarno zapelo, pa moraš sutra. Aha, onda je taj dobar scenario jer se nešto mora sutra. A kad se nešto mora sutra, ono nije ni problem. Mi pričamo o stvarima koje se ne moraju sutra. Ne moraš ti sutra krenuti u džimu ali ako kreneš preko sutra, imao si sutra da se pripremiš. I da opereš čarape i da se osuše i da pripremiš odjeću i fino sve i peškire da pripremiš i fino novac da pripremiš mjesečnu da kupiš. Jer bilo bi lijepo da mjesečnu kupiš ako ćeš već preko sutra u Ako si planirao početi se zdravo hran, imao si vremena da pripremiš zdravu hranu, da malo istražiš to, da gledaš taj 24 kitchen. Da vidiš kako Jamie Oliver kida i saks je parmezan. I sa metodom preko sutra ću pobjeđuješ na sve način. Izvuku se danas. To ti je plus. Ali izvuko si se i sutra, dobio si još jedan dan gratisa. Dobio si vrijeme da se pripremiš. Sebi si pomogao, nisi se sabotirao, nema potrebe da se sabotiraš. Nema potrebe za... Pozipoš? Nema potrebe za stvari koje se ne moraju danas uradi da se radi danas. Ako je to manje dobra opcija. Tako za sve stvari koje onako ne bi uradio danas, a pomjerio bi za sutra, Možeš uraditi sljedeći da ih pomiriš za preko sutra i time povećati njihovu šansu da se uopšte uradi. Imaš ljude koji dobro funkcionišu pod pritiskom. Hajmo tu, odmah se mora uraditi, hajmo uraditi ono dobro bude. Dobro. Ne moraš znaš da bi lošije bilo da je još malo puste vremena, ali oni mogu to izvesti. Imaš ljudi koji ne mogu to izvesti, možda samo zbog tog pritiska. Kad im ukloniš pritisak urade još bolje. To muči. Možda će to riješiti u budućnosti, ali trenutno imaju taj problem. Aha, za takve ljude možda je najbolja opcija da im se dadne još malo vremena za pripremi i da im se to odloži, da im se to fino postavi. Joj, nemoj me dušt, ali ipak ja to urad. Svatam zašto je bitno. E tu dobro ide ovo preko sutra. I šta pomiraš, non stop nešta pomiraš. Kad god dođe, lahko je pomirat. Čekaj, lahko je, pa ja, ja sam prijatelj sa sobom, želim da mi bude lakši u biti. Ako gledaš nešto u odnosu na godinu dana, pomjeriti nešto dan, dva je ništa. Malo stvari se moraju odmah u rad. Osim ide kam na curicu pa nešto leti, ide pa da niko ne pogine, pokušaj nešto izvest, bud neki hero. Osim u toj situaciji. Sve ostalo se može komotno pomjeriti. Ma ne samo sljedeći dan, nego i dan poslije toga. Slušaj sad ovo, molim. Ti možeš stvari pomjeriti i mjesec dana. Ti možeš stvari pomjeriti i godinu dana, jer je bolje da se stvar desi i nakon godinu dana nego nikako. Ako će to što si je odložio godinu dana značiti da će ona biti urađena, odnosno da će njenu urađenost dovesti makar do procenta 90% sigurnosti, pozit ali ne mora znači da ćeš ti to raditi. I te neke stvari su više onog kalibra, dovešću život u redu hajde, na dužinu jednog života dovest život u red može čekat dva i pol mjeseca. Ali oprat zube ne može čekat ponekad ni dva i pol sata. Znači da sve zavisi od onog šta si tu htio uradit. Ako je ono sitno, može sad ako treba pomjeriti ga za sutra, ako je ono polukrupno, može se početi sad pomeriga ga za sutra, bilo bi lijepo pomjeriti ga za preko sutra. Ako je ono krupno, samo ćeš se sabotirati, ako sad hoćeš to uraditi. Pa i ako ga pomjeriš za sutra, nije to to. Ti ga trebaš pomjeriti za preko sutra. Čisto da bi dao mozgu još malo razmišljanja i to sutra da odluči da li se ono može urati preko sutra. Jer sve prije toga je malte ne sabotaža. Jer neke ideje, neki ciljev, neke akcije koje si zamislio treba im 2-3 dana da se uopšte svare. A ne samo napravu ja to želim uraditi Ponekad ti treba da ostaviš za preko sutra to da li se ono treba ostaviti za preko sutra. To ti govorim a male stvari koje se mogu odmah vratiti, njih trebaš odmah vratiti, jer oni ti pravi taj momentum. One ti pravi to, huh, vidi ja nešto radim, huh. I ono te približava stvarima koje ćeš moći sutra uraditi. Polukrupnim stvarima. Sutra započeti. Ali ako si stvari koje si ostavio za sutra, sutra samo započeo, već se tu radi o stvarima za preko sutra svi se mi sabotiramo sa tom, joj moram sad, prekrupan cilj, moram do sutra, ne možeš, teško, izvadljivo. Ako ti jednom uspjelo, neće šesti put, Tolko toliko si gotivan da ti je sam na šestom putu ne uspjelo nešto neuspivo. Ti i tu sebe ne trebaš, što bi se sabotirao s tim i sutra ću? Kao od sutra prestajem, od sutra, nemam pojma kad prestajemo, ali evo pošao sam kontakt da kao nešto prestajemo. E tu ti je ključ. Nije ono u sljedećih 20 dana. Nego eto u sljedećih 20 dana ću kao probat to nešto pa kad kao uspijem vidjet ćemo šta će bit. Eto ja ću se trudit pa ćemo vidjet to li se mozak šta refreshovat. Možda će nam bit samo dovoljno to da postignemo sve. Znači postavljanje nekih sebi pozitivnih zamki u skorijoj budućnosti. Nije isti mozak mijenjati se, kažem ti. Ljudi sebi trijezni neke stvari obećaju, pa ih pjani pogaze. Pa nisu to dva ista mozga. Ti se trebaš naljutit na mozak koji je odlučio da postane pjan, a ne na pjani mozak koji je pogazi obećanja. I te kad se naljutiš na taj mozak koji nije pio, trebaš mu reći a dobro, u redu, nešto ćemo skonta sljedeći put, možda nije loše dva pića, ali na ta dva pića ne mogu razmišljati ko bez pića hajmo početi sad već razmišljati kod da smo na dva pića i donijeti odluku za kad budemo na ta dva pića, kako ćemo se ponašati, jer tad će nam se razmišljanja poklopiti. Dobro, možda malo naprednija tehnika, ja iskreno sam neke stvari kao i svi ostali odlago, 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 pa i po godinu dana, ali kad sam vidio stvar odloženu u budućnosti, namjerno s moje strane, Nekako mi je slađa bila. Veće su bile šanse da je uradim. Kad kažem, za mjesec dana ću početi nešto. Počet ću se pripremat, to vono razmišljat o tome. Ti uđeš u taj svoj neki hajp. Ulažeš se. Ti ako se uložio 30 dana da ćeš nešto tek početi rad, bude ti slađi. Jer se ulažeš na sladak način. Samo razmišljaš o tome, nisi morao ujutru raditi vježbe neke, nego si samo razmišljao, a svima nama je slatko samo razmišljati. Kako nešto da te odjednom toliko prahlo da ga moraš odjednom sutra početi rad? Od sutra ću pa ne uradiš, od sutra ću pa ne uradiš, od sutra ću pa... N... Puni se, ono se ponavlja godinam. Od kako god je ta tu misao, tu ima i ono od sutraću. Samo ga probaj pomjer da od preko Da vidiš kako će ti disati. Možda ti samo treba još malo disanja tu negdje u, u tom dijelu nekog mozga šestom. Da bi ti to svario i stvarno napo, jer je rana najbolje zarasta kad je ne diraš. Ako pustiš da nešto ne diraš, makar dva dana od trenutka kad te napelo, možda će ono imat vremena da zaraste fino. Odnosno da se ta ideja i put ostvarenja te ideje fino svari u tom mozgiću. To prekustraje nekad i mjesec to neka sedmica, to prekustraje neka godina. Ono se vari. Sve se svodi u tom prijateljskom načinu izvađenja utakmice koje je u suštini bolje. Ti moraš računat kakva se mentalna promjena desila od momenta kad si ti sebi to obećao, da ćeš nešto uraditi u budućnosti, rekao, prorekao. Od tog momenta kad si ti imao tu glupost ili hrabrost ili trenutak genialnosti, kakav si ti tu bio, i moraš znati da možda nećeš takav bit sutra kad si rekao da ćeš to uraditi. Jer ljudi se mijenjaju tokom njihovih života i ljudi su non stop u promjeni tokom njihovog dana. Male ciklične promjene u razmišljanju se dešavaju na dnevnoj bazi. Kad si gladan, obećaješ drug stvari nego kad si sit. I ne možeš ti sad sit završava stvari koje si obećao sebi gladan. To moraš znat. I onda ovo ostavit ću za preko sutra. Ima perfektnog smisla. Hvala na podršci ljudi, Amer ja mana podcast. Pozdrav poštovanje. Pozdrav.